Dobar večer, cijenjeni gledatelji. Pratite Kulturni vrtuljak. Moja večerašnja gošća je Franka Klarić, akademska glumica i članica ansambla HNK u Šibeniku. Franka, dobra ti večer i dobro mi došlo u emisiju. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Molim te za početak, osvrni se malo retrospektivno na tvoju karijeru za naše gledatelje. Pa dakle, moji sami početci su bili upravo u Šibenskom kazalištu tada još i nije bila zapravo profesionalno kazalište još uvijek su bili tu jedna odlična ekipa poput mate gulina anđelka babačića jasminke antić i zapravo kroz peru mioča sam i kroz našu znači, dramsku radionicu osjetila tu ljepotu i čar što znači opće kazalište i, i gluma preko naravno dječjeg festivala i zapravo kroz srednju školu preko Lidrana nekih dobrih profesorica hrvatskog jezika sam zapravo sam pred sam kraj srednje škole odlučila da ću pokušati na Akademiju dramske umjetnosti da bi to zapravo mogao biti ne samo moj hobi već i moj neki životni poziv i tako sam otišla 2005. godine u Zagreb. 2010. sam diplomirala. Paralelno sam radila još u Zagrebu do 2013. kad su mi ponudili da dođem na angažman u Šibenik. Tadašnja ravnateljica Nera Gojanović imala je nekakve odlične planove koje u smo i imali nekakve izvrsne predstave koje smo uspjeli ostvariti. Tako da sam sa jednom velikim zapravo s velikom radošću i s velikim entuzijazmom došla u Šibenik i biti član ansambla HNK Šibenik. Na koje si predstave najponosnija do sad? U Šibeniku, pa zapravo, sad malo moram ovaj, razmisliti o tome, Fantastično je bilo zapravo ta trilogija koju smo radili sa Ninom Kleflin, Matilda za djecu, što su bile otvaranja Dječjeg festivala, Buretino, Matilda, Čarobnjak iz Oza, to su posebni nekakvi događaj kad su svi onako usredotočeni da to otvaranje mora, i to je jedna energija onako skupna, ne samo nas nego i cijelog grada. I to su neke posebni zapravo uh, trenuci kada ono uh, čekamo hoće li past kiša, uh, hoće li scenografija ostati na mjestu, puno je uvijek djece iz dramske radionice. Uh, ok, to je sad jedan segment. Uh, drugi je ovaj dramski kog ja posebno volim, a to su nekakva klasična dijela. To je moja prva zapravo predstava Gloria Franka Marinkovića. Mi je naravno uh, kao ipak prva glavna uloga u šibenskom kazalištu na posebnom mjestu, a volim naravno ovu ledu što smo radili sad u vrijeme sadašnjeg ravnatelja Bilića. Zatim Gačice, to je bilo negdje 2015. Pa mislim da imam, imam dosta nekih predstava koji su mi onako u srcu. A rekla si prije da si pred kraj srednje škole odlučila da se želiš baviti glumom. Koji je bio plan B? Pa zapravo ja sam pisala prvo ekonomiju. bila sam uvijek onako dobar, dobar đak i nisam zapravo ni ja iskreno razmišljala da bi to zapravo mogao biti posao, da je to nešto s čim se zapravo kao čovjek bavi, zato što mislim, nisam imala nikog u obitelji koji je u umjetnosti. Svi su više nekakvog društvenog ili prirodnog usmjerenja. Tako da je nekako bilo mi je zapravo neobično da je moguće to raditi i zapravo imati kruh od, od nekog umjetničkog posla. Evo čisto iz tog razloga. Dobro, to su te malo neke predrasude koje su kod nas. Pa, pa zapravo na neki način da, ali više je to bila neka nepoznanica. Nešto što je bilo nekako, niti moji roditelji nisu bili upoznati s tim kako to uopće funkcionira. Aha, pa je moguće, pa ima akademija za to. Eto. Što si spremila za uh, prijemni na akademiji? Za prijemni, to sam se spremala sa Vrberom Mioćem, uh, molitvu suprativo Turkom uh, od Marulića, koja je to bilo, uh, Zvignjeva Herberta, Uh, Fortin Bras, mislim Fortin se vraća kući. Um, šta sam još spremala? Uh, aha, iz, uh, to sam u četvrtom srednje uh, igrala u, od Hrva Barbira ispit se zvala predstava i iz tog sam uzela jedan monolog na Dubrovačkom. Uh -huh. To je od Luka Paljetka jednu pjesmu i to je to ja mislim bilo. I kako je prošlo? Pa evo, mislim, uh, Jako je naporan taj cijeli proces zapravo prijamnog ispita zato što e, postoji prvi krug koji traje dva dana i nakon toga uđeš u uži krug. Nas ima tad otprilike između 25, 30, 40, ovisi kako koja godina. I onda kroz sedam dana, zapravo svaki dan, ujutro i navečer, odnosno kroz cijeli dan, ujutro, popodne, navečer radiš sa svim profesorima sa akademije i koji su na u, u žiriju. I zapravo onda on i na, u, u samom tom procesu dobiješ heksametar koji moraš pripremiti i učiti i to radiš kroz tih sedam dana. I na kraju postoji, znači, dodatna audicija kad uh, taj heksametar govoriš i izabereš jedan monolog, jednu pjesmu i ovaj, onda opet ide, znači, ocjenjivanje na samom kraju od komisije. I na kraju se one on I na kraju, da, da, Pa to je više, više ti onako već toliko si izmoren da uopće više ne znaš onako sjećam se samo tog nekog onako, navale adrenalina kad, kad sam vidjela svoje ime na, na popisu ali da to je, to je, to je bilo dosta napravno zato što je u devetom mjesecu ja sam zapravo u sedmom mjesecu polagala svoj normalan prijemnik normalan da. i zapravo se cijelo ljeto pripremala za početak uh, tog devetog mjeseca I tako da je meni zapravo ono kad je kad je djeci najljepše to ljeto kad upišu fakultet i uh, provode ga ovaj, ono bezbrižno. Ja sam zapravo radila <laughs> cijelo, cijelo to ljeto, ali nekako stvario me se taj neki moj san. Tako je to isplatilo da, ti se. Definitivno. E, ovo što si do sad radila dovelo te i do predstave o kojoj ćemo večeras dosta razgovarati. Možeš li nam reći o čemu se radi? pa murlin murlo e, imamo sada dakle, u petak i u subotu u subotu je to humanitarnog karaktera dakle za djevojčicu u kiaru će se prikupljati sredstva donacije e, predstava je besplatna odnosno karte se mogu predići besplatno a tko može koliko može će u kutiju Crvenog križa donirati. Pa to je zapravo priča o četiri mlade osobe koji, koje egzistiraju u posttranzicijskom razdoblju. Zapravo u razdoblju nekog pada ili ajmo reći prilagod, odnosno sovjetskog imperializma koji je na zamaku svi oni su obitelj, obilježeni nekakvim obiteljskim tragedijama, nekim ožiljcima, potrebom zapravo da budu prihvaćeni i, i voljeni. Društvena struktura, samo mjesto ko, kojih, u kojem su se zatekli, to je jedan provincijski ruski gradić Šipilovsk, im ne pruža neku nadu. I zapravo oni svi traže u nekom drugom taj spas. Ja igram Inu, moja sestra Olga, potpuno smo imamo reći drugačije, ali zapravo jedna i druga očekujemo tog podstanara koji dolazi Alekseja da će nam pružiti uh, neku nadu i zapravo uh, bolje sutra. I pokušavamo dakle u njemu uh, da nas on odvede i da nam da nas odvede u nekakvu metropolu, u Moskvu, da nas izvede iz tog kaveza zapravo u kojem se svi nalazimo. Tko sve igra u predstavi osim tebe? E, igra Ana Perković, e, Mio Jurišić i Kristijan Šupe. Uh -huh. Žirala je Orijana Kunčić. E, dakle, ovo je mala jedna ekipica, ali dosta složna. Sad već godinu dana da smo ovaj... E, da smo izašli, imamo novog člana, bio je Šime Bubica i igro Alekseja. Sad je kolega Mio Jurišić u toj ulazi. E, rekla si mi prije nego što smo se, e, dok smo se, pardon, pripremale za e, emisiju, da u stvari e, se radi o jednom pogrnom e, nazivu predstave. Pa Murlin, Murlo zapravo, to je dakle, e, reflektira se, iluzija je na Merlin Monroe, ali Murlo je zapravo na ruskom e, kao njuška, kao rugoba. Uh -huh. I to je taj nekakav naziv koji zapravo... E, se htio kolja uh, pisac malo poigrate s tim to je ovako ne, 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 nekako interesantno je li teška presuda pa zapravo je mislim ne mogu reći to je drama ali s druge strane je i ogledalo društva i ono što zapravo kazalište mora pružati uh, društvu kao takvom nama svima ljudima da dođemo i da pogledamo i vidimo i nekako se prepoznamo u tim stvarima uh, mi svi Tražim, ako ćemo pogledati, lakše odgovornost prebacimo na nekog drugog. Tako i u ovoj drami. Često, ono što ja kažem, tražimo spas, u smislu tražimo opravdanje za svoje nepostupanje, za svoje neodluke, jer neodluka je isto tako odluka. I onda je lakše uperiti prstom i reći ok, ali da si ti tako napravio ili prebaciti odgovornost na partnera ili na nekog drugog znači to je ono što, što ja vidim da nas nekako povezuje a plus toga se jako dobro reflektira na sadašnje, sadašnju situaciju tako da imamo u predstavi i stalno se govori o tom potresu i tom da će, da će nas doći sve potopiti da ćemo nastradati virus koji hara jako se onako dobro reflektira na ovo sadašnje društvo a ima i duhovitosti tako da nije samo teška kao i sam život ima tu svega a osim dvije sestre i e, Cimera, tko je četvrti lik? Četvrti lik je dakle, naš susjed koji zapravo ima odnos sa mojom sestrom Olgom, a paralelno ima isto tako svoj život, privatni život. Mm -hmm. Da sad ne otkrivam sve. Nemoj baš sve da, da tako ne da, <laughs> da. <laughs> Tako da ima tu svega i mislim da, da ljudi onako mogu uh, vidjeti neke situacije iz tog stvarnog života. A i u ostalom, mi smo isto u jednom malom gradu, istom punom tračeva, punom nekih igrica, zakulisnih igara, tako da... Kako se ti osjećaš kad igraš tu predstavu? Pa meni je ova, jako, jako mi je teška predstava u smislu i fizički, a i emotivno, mentalno, a, ali volim to zato što je zahtjevno, iako mislim da je dobro postavljati Naravno, kad ti, evo, ja sam zahvalna da sam dobila priliku za ovakvu ulogu i što mi je Orijana dodijelila, što je imala povjerenja da to mogu odigrati. Tako da je to ono, jedna ve, viša stepenica u mom radu. A što te sljedeće zanima? Što bi htjela raditi? <laughs> dobro, <laughs> to sad što bih htjela, mislim da naš ansambl ne može, ali možda... Pa dobro, može da, jednog dana. Da, da. Pa to su sigurno neki, neki Čehov, Šekspir, <laughs> da budem skrovena. Ali evo da spremamo nakon što se vratimo u 11. mjesecu idemo na jednu turneju po Slavoniji sa Arsenovim Feralima i sa Murlin. Mm -hmm. I nakon toga uh, radimo koprodukciju sa Hrvatskim narodnim kazalištem u Mostaru. Radit ćemo Julija Cezara od Brešana i to će također uh, kolegica Orijana režirati. Tome se jako veselim jer će biti ipak velika podjela i to je nešto što isto, jedan dobar, dobar tekst. Nešto što ja mislim za ovu situaciju kako društveno tako i političku um, jako se reflektira i može biti zanimljivo za publiku. A sada recimo da nisi skromna i da ne moraš razmišljati u gabaritima vašeg ansambla. Uh -huh. Što bi željela igrati? Pa... Zapravo, ono što mi fali je snimanja više i voljela bi u kvalitetnim dramskim serijama. Nažalost, to kod nas ima, naravno da ima svake godine, ali ne u tom obimu kojem mislim da bi bilo potrebnije za, za, ovo društvo. Mislim, prije su bile puno kvalitetnije te serije, velo malo misto, uh, Gruntovčani, dobro to je sad za neki, ali on, i sinovi. Ta, ta, tog, tog, tog nešto tog tipa bi, bi htjela i, i, voljela. A osim glume, što te još zanima? Imaš li kakav hobi? Pa imam, imam. Uh, pa vježbam jogu, uh, plešem argentinski tango sad ne u zadnjih dvije godine od korone, a i od kad sam u Šibeniku, to je puno rijeđe jer nema tog tu. Učim talijanski preko Zuma. Kako ide? Noće male. Noće male. Bravo. Osim ovoga što si nabrojala, odnosno tvojih hobija, što se tiče umjetnosti, što voliš gledati, čitati, slušati? Pa, čitam zapravo svašto što mi dobro preporuče. Kako od hrvatskih autora, evo, Mladenku Kustonogu sam pročitala ovo ljeto i evo, preporučam svima izvrsan jedan roman, kao Ape se zove, <laughs> mislim, o vještici gildi. Uh -huh. Ali neću puno otkrivat, zaista fantastično napisano, zanimljivo, poučno. Uh, sad čitam uh, Dobre kineske žene. To je zapravo knjiga isto za preporučiti, pogotovo za žensku publiku. Voditeljica koja je bila na radiju u Kini za vrijeme, odnosno pri, poslije revolucije kineske, ispovijesti žena, znači mogli su joj se javljati kako pismima, tako i svojim nekakvim svjedočanstvima u, u emisiju. Prvo, naravno, na vrpci i to je sve bilo to je jako dobro ovaj, u knjizi pokazano zapravo kako je tadašnja partija a, sve to morala preslušavati i oni bi to znači puštali bi jedan dio drugi dio a, ne bi tako da evo a, pa čitala sam sad mani gotovac različite stvari zapravo onako a, zapravo više čitam a, knjige koje nisu nužno vezane za moj posao, jer ovo mi je više te nekakve drame koje moram pročitati za posao, onda ovaj dio više će se na nekako na, na neke romane i nešto da mi može neku moju kreativnost probuditi. Baš sam nedavno u knjižnici držala tu knjigu u Rukama dobre kineske žene i nisam se na nju odlučila. Nekako mi se očinila da će možda biti preteška je, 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 teška, je, teška, je. Meni je bilo na početku jer ne mogu, ono, jedno poglavlje pročitam Aha. Ono, prije spavanja ili za vrijeme dana, kako imam, kako, kako ovisi o pauzi i o probama. Ali zanimljiva je. Evo, ja, ja stvarno preporučam. Nisam, kažem, da negdje do pola sam došla, tako da... Ajde, Franka, sad kad te večere rešeta, <laughs> još nam reci što slušaš. A, uh, to je isto široko ovaj, područje kako ovaj uh, moj moj dečko je glazbenik i gitarist tako da uz njega moram svašta slušati ovisi šta isto šta on svira uh, pa da od bosa novih do, do klasike uh, moram priznati da od nekih novih bendova i nisam baš nešto otkrila u, u zadnje vrijeme uh, odlično je zapravo što imamo priliku i uživo preko tvrđave Svetog Mihovila zapravo i poslušati neke odlične, odlične glazbenike. Šta, Gregori Portera ili e, Kivanuku ili šta sam slušala. Tako da, da, evo, ono što mi zapravo nedostaje, što što sam svake godine bi otišla vani na, na neko putovanje i na neku izložbu i to me uvijek nekako bi me oplemenilo. I to je što mi sad posebno nedostaje, da odem uh, u neki ono, svjetski muzej. Ali dobro, evo imamo i sad i, i tu prilike. E pa razumijem te. <laughs> I stalno se pripremam, ovaj, ali uvijek se nešto dogodi, pa nikako kako je počela korona. Da, ali da. ako si na to naviknut, stvarno ti fali. Je, je, Mogu te je, je, razumijeti je, je. po tom to onako Par dana i zaista se može naći dosta povoljnih letova, tako da za letice do Firence, Split ili do Rima ili tako to, zaista mislim da, da, da te oplemeni. A jesi li probala kakvu virtualnu šetnju u Ja nisam. Pa čak i jesam nešto. Uh, od Boša sam gledala uh, ovaj rajski vrt, to je onaj triptih. Tako da onda se može kliknuti i onda otvoriš i čak ima onako opisa što se sve prikazuje, što se sve događa na, na, tom dijeliću slike, ali uh, i malo je samo, ali nije to to nekako. Sve je to, ja, i zapravo u zadnjih ono, dvi godine, koliko traje ova pandemija, dosta me više izuma. Čak smo jedno vrijeme, ja sam bila u samoizolaciji, ne znam koliko, četiri puta, tako da smo morali imati probe priko toga, onda, onda već imamo onako odbojnost, onako prirodno, ono, tijelo mi da, otpor odbija, se stvori, otpor, da. baš otpor, da. A nadamo se da će biti toga. Ma oče, Što če, manje. Ja mislim da će sad nekako krenuti. Franka, puno ti hvala na na gostovanju. Hvala vam na ugodnom razgovoru. Nadam se da nismo našim gledateljima otkrili puno o predstavi. Ma nismo, naravno da nismo. Cijeljeni gledatelji, evo, još jednom vas pozivamo 29. i 30. listopada u Šibenski HNK. Vašom donacijom možete pomoći našoj maloj sugrađanki Kjari Goršić kako bi se prikupio novac potreban za njezino liječenje pratili ste kulturni vrtuljak hvala vam na pozornosti i do sljedeće epizode srdačan pozdrav